Česte saobraćajne nesreće sa teškim posljedicama u prazničnim danima su razlog da svake godine Automoto Savez Republike Srpske organizuje akciju pod nazivom Alkohol plus volan, ubitačna kombinacija, srećna nova bez žrtava. Mirko Brkić, sekretar Automoto društva Prijedor, rekao je da propagandni materijal koji se dijeli vozačima je najbolji vid upozorenja vozačima da ne piju dok voze. Veliki je broj zaista saobraćajnih nezgoda. U to smo se usvjedočili ovdje u Prijedoru u posljednje vrijeme, gdje vozači voze, odnosno upravljaju motornim vozilom u alkoholisanom stanju koje uzrokuje, nažalost, tragične posljedice. Kažem, pokušamo da utičemo na vozače da zaista, opet ponavljam, ne da ne piju, nego da ne voze u pijanom stanju. Na trgu je danas demonstrirano i kretanje ljudi pod dejstvom alkohola koje su prolaznici mogli sami provjeriti pomoću specijalnih naočala. Pa ovdje pokušavamo da onima koji to žele predočimo sliku šta to znači alkoholisano stanje, kako utiče na ponašanje čovjeka, pa smo ovdje izvukli jednu liniju. Imaju mogućnost da biraju naočale između 0,5 promila pa do 2,5 da vide kako i na koji način će se njihovo tijelo ponašati kada su u alkoholisanom stanju. U saobraćajnim nesrećama u prvih 10 mjeseci ove godine u Republici Srpskoj je poginulo 114 lica, što je za 12% manje nego lani. Međutim, ovaj broj je i dalje prevelik, kažu u Automoto društvo Prijedor, apelujući na vozače da ukoliko voze, alkohol ostave po strani, kako ne bi došli u situaciju da ugroze svoj i tuđi život.